Sad ćete se zanaditi. Ivica Lapanolović i Tijana. Hoćemo svi skupa. Tako je. Ajmo. Kad te znao pronaći i da te mogu sagriti, da mi čašta za tebe, ili to je poljice, kada s tobom ne spava, umorn uši osjećao. Ovo su naše godine, o kako dužno prolaze. Svi skupa! Dijana, koliko godina, godina! Moje srce ne spava, kad si otišla. Pokreni! U noći letnici, žudi kao oblaci, koji je to ispremaju, kad to i kraja nemaju. Imamo, loše vrijeme živimo, moje vrašnje na stanci, moja veza u meni. Sve naše godine, jako dužno prođe. Ja znam koliko imaš godina. Na vegetarnim očima, na jedinstvo počila, moje srce ne spava, kad si otišla. Dijana, koliko imaš godina? Dijana, kakve nisi ljubra? Pritavi očima, pred je tisno počiva, pred je srce ne spava, kad si otišla. Dijana, kako me nisi ljubila, moji tamnim očima, moje djetinjstvo počila, moje srce ne znala, kad si otišla. Dijana, koliko imaš godina? Dijana, kako me nisi ljubila, moji tamnim očima, moje djetinjstvo počila, moje srce ne znala, kad si otišla. Dijana, kako me nisi ljubila, koji dani očila, koji je tisno počila, koji srce ne spava, kad si otišla. Dijana, koliko ima godina, Dijana, kako me nisi ljubila, koji dani očila, koji je tisno počila, koji srce ne spava, kad si otišla. Koliko ima godina, Dijana, kako me nisi ljubila, koji dani počiva, koje djetinjstvo počiva, koje srce ne spava, od kad si otišla. A za vas jedno lipo zahvalio, od sveg srca, koliko ima sklonila skala, toliko vam od Lagona najveće hvala. Eto, čuli ste, pa čujete, Ivica se ne bi postidio i na nekim od festivala, slažete se. Jedan aplauz za njega, zovnimo ga još jedan put.
Ne, u redu je li malo i kasno, planirali smo još jedan put, no međutim to ćemo sljedeće godine još više kad se vrati iz Kanade. Ode Ivica za tebe, jedan dar od naših sponzora. Pazite, još nešto, Ivica je... Drago što sam dobio i zahvaljujem brati Česiću. Dobro je, evo ovako, Ivica je, da vam nešto kažem, Ivica je također, pošto večeras imamo i jednu retrospektivnu izložbu, naime, večeras također Bakova aukcija, pa dan moja aukcija na 7. noći. Ivica je za večeras na aukciju stavio zlatnu metlu. Ovo je rad baroknih umjetnika iz 18. stoljeća za okolice Pariza. Ivica, kome ćete pokloniti metlu? Pa metlu poklanjam, kao što svi znate, Topani Junski. Početna cijena ove metle je 12.000 kuna. Dragi gledatelji, imate pravo aukcirati, a osim toga naša voditeljica Ratka Otkos će također vama za koji trenutak, odnosno nakon ove priredbe, u tijeku zapravo priredbe, pardon, kazat kako se kreće aukcija, odnosno koliko ljudi se javlja. Na naš telefon 841000 možete se javiti, a također ova metla, rekao, 18. stoljeće, barokna umjetnost. Također, večeras imamo još jednog gosta, pozivam Milana da nam se pridruži. Milan našoj aukciji dariva srebrenu, Milane, šta srebrenu kutiju, kome darivaš? Gradu Imotskome! Gradu Imotskome. Znači, početna cijena 8.000 kuna. Za Milana imamo dar ovdje. Milan je izvanredno, ovdje gdje vi sjedite, ovdje stvarno treba paste. Ovo je zaista ozbiljno. Gdje vi sjedite, ova dvorana kad smo je ušli unutra, to je bilo, znate, brdo, brdo otpadaka i smeća. No međutim, Milan je to sve uredno radio ovdje. Vidite, 300 kuna za našeg Milana. Milane, čestitam, hvala lijepo. Također da našim sponzora. Hvala lijepa, još jedan aplauz za Ivicu Mila. Hvala lijepa, to su naši Imoćani, da nije njih grad bio daleko prljavio, najista govori. Hvala im lijepa, prijatno. Hvala.